Vislava Šimborska. Djeca epohe. Mi smo djeca epohe. Epoha je politička. Sve tvoje, naše, vaše, dnevne stvari, noćne stvari, to su stvari političke. Htio ili ne htio, tvoji geni imaju političku prošlost. Koža, političku nijansu. Oči, politički vid. Ono o čemu govoriš ima jeku. Ono o čemu šutiš ima značenje. Ovako ili onako političko. Čak i kad ideš šumama i gorama, praviš političke korake po političkom tlu. I apolitične pjesme su politične, a na nebu mjesec svijetli, objekt koji više nije mjesečan. Biti ili ne biti, pitanje je sad. Kakvo pitanje, reci dušo? Političko pitanje. Ne moraš čak ni biti ljudsko biće da dobiješ na političkoj važnosti. Dovoljno da si nafta, koncentrat hrane ili sekundarna sirovina. Ili konferencijski stol oko čijeg su se oblika prepirali mjesecima, za kakvim će raspravljati o životu i smrti, okruglim ili četvrtastim. Zato su vrijeme ginuli ljudi, umirale životinje, gorjele kuće, zarastala polja, kao i u davnim i manje političkim epohama.